saradnji sa organizacijom MIOS iz Tuzle, koji prati naše projekte u osnovnoj školi Živince Gornje, primijetili smo da nije razvijena čitalačka svijest i pismenost kod naših učenika i razumijevanje pročitanja. Te smo pokrenuli dio projekta u okviru već postojećeg naziva 1 kvadratni kilometar obrazovanja, pod već gore na pomenutim naslovom. Mi ćemo kroz edukativni video, odnosno kroz nastavni plan i program VHS svjetske književnosti, prezentirati poznatog bosansko-hercegovačkog autora Abdullaha Sidrana. Zadržat ćemo se samo na proznim i poetskim odlomcima njegovih dijela. U ovom projektu čitalačkoj pismenosti edukativan video učestvuju sljedeći učenici 6. i 7. razreda: Ema, Minela, Amra, Ajnur, Mirela, Lamija, Semir, Kristijan, Minel i Nuđajma. A mentori su nastavnici Senad i Sabahun. O književniku Abdullah Sidran, bosansko-hercegovački je pjesnik, prozni pisac i filmski scenarist, rođen 1944. godine u Sarajevu. Osnovnu školu, gimnaziju i filozofski fakultet pohađao je u Sarajevu. Uređivao je omladinske listove i časopise i bio zaposlen na TV u Bosni i Hercegovini kao dramaturg. Za svoje pjesničke knjige nagrađivan je najznačajnijim književnim i društvenim priznanjima. A njegova u ratu objavljena knjiga poezije Sarajevski tabut nagrađena je izuzetnim priznanjima. Nagradom slobode PEN Centra Francuske objavljeni su i izbori iz njegove poezije u prijevodu na njemački, francuski i italijanski jezik. Jedan je od najznačajnijih scenarista u našoj kinematografiji. Sjećaš li se Dolly Bell, otac na službenom putu? Kao filmski autor dobitnik je brojnih nagrada i priznanja. Redovni je član Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine. Živi i radi u Sarajevu. Objavio je sljedeće knjige: Kost i meso, Sarajevska hirka, Sarajevski tabut, Pjevačica iz ulice Prkosa, Planeta Sarajevo, Sarajevska molitva i Zašto tone Venecija. Zašto tone Venecija? Gledam u nebo iznad Venecije. Ništa se promijenilo nije. Posljednjih 7 milijardi godina. Gore postoji Bog. On stvorio je svemir. U svemiru 7 milijardi svjetova. U svakom svijetu mnoštvo naroda, bezbroj jezika i po jednu Veneciju. Narode stvorio različitim, na uho im šapnuo: sada upoznajte jedni druge. Sijaset jezika dao da ih uče, jedni od drugih, kroz jezike da se upoznaju, i svi od toga bivaju bogati i bolji. Veneciju dao kao pticu i ribu, što je dao, da ljudi i narodi vjeruju u njega, čudeći se njegovim djelima. Gledam u nebo iznad Venecije, gore i posvuda jeste Bog jedan, što stvorio je svemir, 7 milijardi svjetova u svemiru. U svakom svijetu puno jezika i naroda, i po jednu Veneciju. Jedan maleni narod u jednome svijetu, na kopnu što ga zovu Evropom, u plemenu Južnih Slavena. Tu je granica, Bosna, Bosna, Bosna. Dodiruju se tu i tuku, istočni križ i zapadni križ. Od jednog križa nastali, a bošnjački narod je pitan, zato prihvati ruku treće vjere, u jednoga Boga koji nije rođen, niti je rodio, a gospodar je svjetova i vladar sudnjega dana. Gledam u nebo iznad Venecije, zemaljski su gospodari namjerili da bošnjačkog naroda nema. Venecija toni, Evropa toni, toni kolijevka i dijete u kolijevci, toni. Tonu kontinent, tone ruža u vazi, od stakla Murano. Tone Murano, hotelska soba tone. I društvo mrtvih pjesnika tone, zašto ne treba na svijetu da ima naroda bošnjačku? Među bojama jedna boja manje, među mirisima jedan miris manje. Zašto ne treba na svijetu da ima ova Venecija? Među čudima jedno čudo manje. Gledam u nebo iznad zemaljskog svijeta. Jedna se zvijezda u dugome luku ruši u bezdan svemira.
kao da pade pored kanala Grande. Zemaljski svijet među 7 milijardi vasijonskih svjetova hoće da ostane siromašniji za cijel jedan narod. Takva je volja zemaljskih gospodara. U svemiru tada jedna zvijezda pada, zato to ne je Venecija. Svemir bude siromašniji za cijel jedan svijet. Takva je volja gospodara svjetova, takva je volja vladara sudnjega dana. Venecija, Sarajevo, avgust, septembar 1993. Abdullah Sidov. Nakon pročitane pjesme Zašto tone Venecija, osjećamo potrebu da u kratkim crtama progovorimo nešto o analizi pročitanog. To jeste šta je pisac htio reći. Pjesma s početka gradi jednu sveobuhvatnu viziju svijeta u kojoj sabire vrijeme i prostor. Abdullah Sidran je tako vješto i sugestivno načinio paralelu između grada Venecije koji već desetljećima tone i bošnjačkog naroda u ratu koji je po volji nekih svjetskih gospodara trebao nestati, pogotovo teške ratne 1993. godine. Šta tu radiš, sine? Sanja majko, kako pjevam, a ti me pitaš u mom snu, što tu činiš, sinko? O čemu u snu pjevaš, sine? Pjeva, majko, kako sam imao kuću, a sada nemam kući. O tome pjeva, majko. Kako sam, majko, imao glas i jezik svoj imao, a sada ni glasa, ni jezika nemam. Glasom koga nemam, u jeziku koga nemam, o kući koju nemam, ja pjevam, majko. Abdullah Sidran. Abdullah Sidran u ovoj pjesmi progovara o teškoj stvarnosti ljudi koji su pogodile surove istine i traume, a tu sve u vidu dijaloga između majke i sina. Pjesma je puna emotivnog naboja i izaziva svojim tekstom doista dirljivost, tu jeste snažnu empatičnost. Ja ti kad dobro razmislim i nemam šta kazati. Imaš pamet, imaš dušu, imaš. Ne oslanjaj se previše, i na jedno i na drugo. To si se žena. Samoće ne vajna. To ti je najgora bolica. Ali se od toga ne ide u bolnicu. Ko zna? Izgleda da je čovjek izgubio slučaj. Jesi ti hipnotis? Ovdje je snažna poruka sa Bahudinovog oca, koji je svjestan svoje teške, neizlječive bolesti, te da će uskoro i umrijeti. Želja mu je da njegov sin ne bude u samoći, nego da se okrene životu, jer je sa Bahudin već stasao momak. Otac hoće da mu sin počne sa nečim što je najjače i najljepše, a to je ljubav. Pa svom sinu kaže, drži se žena. Ovo je kadar iz filma Sjećaš li se Dolibe. Glavnog lika Meše, da putem dijaloga njegove supruge Sene, kod Zije, pripadnika Udbe, izazove grižnju savjesti, jer je on, bez nekog pravog razloga, svog zeta Mešu poslao u zatvor nekoliko godina.
niko nije poznavao Bečira Kuduza. Ima jedan čovjek u Paletićima, 106. godina, sve zna. On veli da Bečir Kuduz nikad nije ni postojao. A morao se volan vidjeti ono čega nema. Kažu da su u Kiseljaku 17 ljudi potpisali u supu izjavu da su ga vidjeli kako u dućanu onoga Mije Klarića uzima pogače. A mora se bolan sanjat ono čega nema. U ovom kadru pojavljuje se Abdullah Sidan kao narator u uniformi željezničara i govori o liku Kuduza. Te tako priprema gledaoce o sadržaju ovog filmskog umjetničkog ostvarenja. Hodnikom kroz baraku Sabahudi nije koračao, nego trčao. Nije trčao, nego letio. Ako otac zna kao što izgleda da zna, onda o tome i Doli nešto mora znati. Mogao je pretpostaviti da će svako banti u njegovu tajnu, ali otac. Čak je pred Kajtezovim vratima jučer pomišljao da tajno poveri Kiki Štaki, da podijeli tako taj teret na dvoje, ali ovo je zapravo nevjerovatno. Ovdje sam pročitala odlomak iz romana Sjećaš li se Dolibel, koji govori o grčevitom toku misli, to jest strahu i brizi Sabahudina, da li otac zna za njegovu skrivenu djevojku. Značaj biblioteke za čitalačku pismenu. Svi znamo šta je u povijesti i razvoju čovječanstva značila drevna biblioteka u Aleksandriji. Ne treba mnogo govoriti koliko su biblioteke učinile i dalje čine za razvoj čitalačke svijesti i pismenosti. U ovom i u ovakvom svijetu njihova je ogromna vrijednost i uloga ostala i danas. Istina, već odavno postoje i druge, modernije medijske mogućnosti. Ali mnogi još vole šustanje papira između korica mudrosti i umjetnosti. I kažu da im savremeni digitalni mediji nisu kao knjiga uzeta iz biblioteki. Biblioteke će, nadamo se, imati dugo, dugo golemo opravdanje za svoje postojanje u budućnosti. I zato je važna i naša školska biblioteka u osnovnoj školi Živinice Gornje. Mi pozivamo učenike i roditelje da dođu i dolaze po snažnu ljepotu pisane riječi u prozi, poeziji i dramskoj umjetnosti.